Imate afričku ljubičicu i ne znate kako brinuti o njoj. U nastavku videa pogledajte kako je njegovati, presaditi je ili želite je razmnožiti i dobiti nove male sadnice. Lijep pozdrav i dobrodošli. Ovdje Mirjana. Ispred mene je ova prekrasna afrička ljubičica i vjerujem da je sigurno prisutna u svakom domu. Ova prekrasna biljka ne zauzima previše mjesta i stane na svaki prozor i cijena joj je prilično pristupačna. Često se poklanja radi svog kompaktnog izgleda koji liči na onako buketić cvijeća sa laticama sa strane i u sredini cvjetićima. Dolaze u raznim vrstama boja cvjetića, tamno ljubičaste, roza, nježno roza, crvene, bordo, duple varijacije boja cvjetići sa duplim laticama i obični. Vrlo je zahvalna i lako se održava ako slijedite bazne upute za njegu. Voli svjetlo, ali ne direktno. Može biti na prozoru, ali izbjegavati direktno sunce ili promrzlo staklo prozora. Dobro ju je okretati svako toliko jer ona zna rasti prema izvoru svjetla. Isto tako, mogu se držati i uzgajati ispod LED lampe i sasvim lijepo uspijevaju i treba im nekih 12 sati svjetla. Što se tiče temperature za afričke ljubičice, ravnajte se tako ako je vama ugodno i njima će biti. Prihranu možete dodavati svako drugo zalijevanje. Znate kako kažu, manje je više. Znači paziti da se ne pretjera sa koncentracijom. Možete kupiti prihranu u bilo kojem vrtnom centru. Kad je zalijevati? Moja mama kaže, kada osjetiš da je posudica onako lagana, napuni tanjurić mlake vode od ispod i stavi je i pusti je da upije vodu. Ljubičica treba da bude vlažna, ne mokra. Znači, možete jednostavno i sa prstom staviti u zemlju i vidjeti koliko je vlažna zemlja. Važno je izbjegavati zalijevanje od gore kako ne bi smočili listove. Pa ako se to i desi, bez panike, uzmite papirnati ubrus, maramicu i jednostavno prosušite. Voda inače oštećuje dijelove listova ako ostane duže na njima, tako da se oni počnu sušiti i ostanu smečkaste mrlje. U toku cvatnje uvele cvjetiće odstraniti steriliziranim škaricama, isto tako oštećene donje listove jednostavno odrezati, ukloniti. I idemo na presađivanje afričke ljubičice i pokazat ću vam kako se mogu dobiti nove mlade sadnice. Ja imam jednu afričku ljubičicu koju zaista nisam nikada presadila. Priznajem, malo sam je zanemarila i evo došlo je vrijeme da je presadim. Zaista imam puno posla i evo, lagano ću odstraniti ove gornje dijelove sasušenih dijelova listića koji su ostali, lagano masirati ovu staru zemlju i maknuti sa korijena. Jednostavno se evo uklanja. Jednostavno sam je zanemarila. Ovdje vidim da ima čak i bijelih vunastih uši, nažalost, moja krivnja. Ali to ću vrlo lako sanirati. Evo, lagana masaža i odstraniti svu staru zemlju. Još malo ovih sasušenih dijelova oko same baze ljubičice. Ona je rasla, to je tamno ljubičasta ljubičica.
Evo, uronila sam štapić u alkohol i vrlo lako se vide gdje su vunaste uši i ja ću ih ovako odstraniti i eliminirati na svakom listu gdje se nalaze. Znači, ovo je 70% alkohol na štapić i ukloniti uši. Nema ih puno, tako da apsolutno nije problem. Treba samo paziti i gledati. Ja sam je zanemarila. Ona je stalno cvjetala i sada je jednostavno stala, znači nešto nije u redu. Evo još jedan pogled. Mislim da je ovo sasvim sada ok. Ja sam odabrala ovu plastičnu posudu gdje ću zasaditi afričku ljubičicu i vidite, ovdje imam komadić vune. Ovo je sintetika, znači vuna sintetika. Ako se odlučite na ovakav tip sadnje, nemojte da je od pamuka, nego treba biti sintetika, jer pamuk zna propadati sa vremenom. Možete evo ovako varijaciju staviti da vam vise dvije niti ili jedna, bilo kako, sve će biti ok. Ovdje sam pripremila jedan supstrat, mješavinu. Tu ima perlita, vermikulit i supstrat, humus, koji ću dobro temeljno promiješati. Ovo je, vidite, bijelo je vermikulit, žuto je, žučkasto je vermikulit i perlit i humus. Evo, treba dobro promiješati. Ovo je super kombinacija zato što vermikulit i perlit daju zrak i vlagu. Taman, znači zemlja je onako prhka bude. Evo, ja sam dobro to izmiješala, uzet ću svoju plastičnu posudu koja će mi biti za samo navodnjavanje. Stavit ću jednu količinu zemlje ovog supstrata koju sam pomiješala da vidim da li je dubina dovoljna za sadnicu ljubičice. Ne treba biti ni prenisko, ni preduboko, ni preplitko. Još malo supstrata i mislim da će ovo biti dovoljna dubina. I počet ću jednostavno sa punjenjem. Našla sam ovu žlicu koja je u biti žlica za sladoled i ovako mi je bilo zgodno, izgledala za zasađivanje da mi ne pada okolo zemlja. Evo, lagano ću sve oko same ljubičice stavljati supstrat. Malo protresti da to sve lijepo sjedne, da ne bi bilo zračnih jastuka. I sada ću vam pokazati kako ću ovu nit sakriti. Stavit ću je ispod nje i staviti jednostavno supstrat na nju. Ova nit vune će u biti služiti da sprovodi vlagu iz posudice dodatne, one ukrasne u kojoj će biti. Sve to treba biti lijepo kompaktno, ne pritiskat previše, ali da je ljubičica fiksirana, da ne leluja okolo. Ovdje je ukrasna posuda, stavila sam kišnicu. Evo, pogledajte. I jednostavno ću staviti posudu u nju i sa vremenom, za nekoliko sati, supstrat će biti vlažan, taman onoliko koliko treba. I uvijek možete pratiti razinu vode, znači možete i staviti prihranu unutra i ova nit će u biti vlažiti, sprovoditi vlagu u čitav supstrat. Znači, pazite da ne pretjerujete, da ne stavite previše vode, nego onako taman koliko treba. Vrlo zgodno, evo, to je ta žličica za sladoled koja je poslužila u sadnji.
Vi možete koristiti i klasične one keramičke posude sa tanjurićem isto također, ali evo ovako mi se nekako činilo dosta zanimljivo i ovako sam je zasadila. Idemo sada na temu kako dobiti od listića afričke ljubičice nove reznice, nove sadnice. Bilo da vam ima možda prijateljica, bilo ko neku boju koja vam se sviđa, možete jednostavno uzeti list koji ću vam pokazati kako trebate pripremiti. Evo ja ovdje imam oznaku tamno ljubičasta koju sam, evo vidite kako izgleda rez, je išao na koso. To sam napravila sa sterilnim škarama ili možete sa skalperom, sa bilo čime, znači dezinficirati sa alkoholom. Ja sam evo stavila sa flomasterom oznaku jer su listovi su slični, tako da znamo o čemu, o kojoj boji se u biti radi. Evo škare koje vam trebaju poslužiti u rezanju ili što imate već, koje su, treba biti sterilizirane. Evo ovdje imam još jedan list, isto je izrezan na koso i ovo je svjetlo roza. Postoje znači boja ciklame, svjetlo roza, ljubičasta, tamno ljubičasta. Ovdje sam pripremila plastičnu čašu, jedan komad aluminijske folije koji sam oblikovala. Vi možete koristiti evo bilo kakvu foliju. Ovo je štapić i flomaster. Naravno kišnica. Uzet ću čašu, stavit ću kišnicu. Jednu razinu vode da bude skoro ovako pola. Aluminijska folija koja ide na vrh. Prekriću čašu sa aluminijskom folijom. I uzet ću štapić kako bi izbušila dvije rupice za ova dva lista. Aluminijska folija će držati odstojanje, znači fiksno listove će držati. I donji dijelovi stabiljke od lista će biti uronjeni u vodu. I ovo je ovako vrlo zgodno, znači neće vam ispadati, bit će fiksno i moći ćete vidjeti kroz čašu što se dešava. Evo zadnji listić je stavljen u čašicu. Stavit ću datum. Čisto da znam kada sam ih stavila u vodu i koliko vremena će proći kad počnu puštati svoje korijene. Ovo je jedna vrsta metode koja ovako isto izgleda zgodno. Ja sam isto koristila drugu metodu sa plastičnom kuticom koja je onako zatvorena hermetički. Stavljena je isto humus, zemlja i perlit. Ovdje mi je već jedan veliki list izbacio korijen. Trebate paziti, malo otvarati jer se kondenzira dosta vlage. Evo vidite korijen koji je pustila. Da, vlaga se kondenzira i evo malo mi je vode kapnulo na listić, ali ništa strašno, ja ću to maknuti. Evo, čisto da vidite kako se korijen razvio. Ja mislim ovo je nekih, nisam stavila datum, nekih 2 tjedna je prošlo.
i ja ću je dalje vratiti nazad u njezin supstrat i čekat ću da pusti svoje prve listiće. Evo, vrlo zgodno, vrlo lako, nadam se da vam je video bio interesantan i da će vam pomoći. To bi bilo sve za danas. Ako imate bilo kakva pitanja, slobodno ostavite dolje u komentarima, ja ću vam odgovoriti. Ako ste novi na kanalu, bilo bi mi jako drago da se pretplatite, jer ovo je novi kanal. Ja vam želim lijep pozdrav!